još se nisu slegli dojmovi o veličanstvenom dočeku kojeg su građani priredili vatrenima. Prema procjenama svjetske viceprvake dočekalo je oko pola miliona ljudi, a sve je proteklo u najboljem redu. Svoj doprinos tome dala je vozačica Zeta Nikolina Žiljak, čija je dužnost bila vatrene prevesti u otvorenom autobusu od zračne luke do Trga bana Jelačića. Naša sugovornica, zahvaljujući televizijskim kamerama, postala je zaštitno lice dočeka. Nikolina, kakav je osjećaj bio voziti vatrene? Neopisiv, prije svega. Ponosan, srce ko ovaj autobus. Uglavnom, naporno, odgovorno, da se razumijemo prije svega. Nije lako odvoziti 20 km, 2 na sat. Ne smijete dirnut kočnicu, ne smijete dirnut gaz. Svaka moja reakcija, svaki moj pokret je njihov zadnji mogući potencijalni, jel? Tako da, naporno, a odgovorno. Kakvi su nogometaši bili putnici? Ne bih nikom kao takvi poželjela u normalnim uvjetima, ali dečki su predivni, spontani, normalni, bez umišljenosti, bez bahatosti, krasni jedni dečki, ponosni i imaju razloga biti ponosni. Hvala im na tome i jednom riječu, stvarno neopisivi. Potekla sam iz obitelji koja je prijevoznička. Znači, otac mi je imao autobuse, bio je privatan prijevoznik i bavio se do prije godinu dana sa prijevozom. Otišao je u zasluženu mirovinu, iako ne miruje, moram naglasiti. I od tuda nisam se igrala lutkicama previše, nego s njim pod autobusima i šarapala i bila masna. I hvala mu na tome. Zbog njega sam to što jesam. Kad vidite ženu za volanom teretnog vozila, autobusa, kamiona, nebitno čega, onda znate da to radi zato što voli. A onda znate da to izgleda apsolutno drugačije nego kad radite nešto što morate. Jel? Nije džaba ona izreka da ako volite ono što radite, ne morate cijeli život ništa raditi. Zahvala vatrenima što su uopće položili život u moje ruke. Na tome im neizmjerno hvala. Ipak je to velika čast.